Ja sam Ana Maras Harmander i ovo je mojih 120 sekundi. Da možeš živjeti bilo gdje u svijetu, to bi bio Rim. Osjećaj pred premijeru, uzbuđenje. Savjet koji bi sebi dala kao tinejdžerici, ne budi glupa, dovoljno si pametna. Što nikada ne bi obukla kroksice. Najgori savjet koji si ikada dobila, pa ne znam, ne slušam baš previše savjeta. Grozno. Najdraže mjesto na svijetu, Split. Da ljeti ne možeš biti na moru, gdje bi išla? Ubila bi se, ne znam, išla bi u planinu s jezerom. Ajde. Najveći strah, imam najveći strah od munja i gromova. Životni moto mi je živi, pusti druge da žive. Jedan klasični. Tvoj skriveni talent, moj skriveni talent. Ima ih puno, ne mogu se odlučiti za jedan. Moj skriveni talent. Jako, jako sam gipka. Eto. Ono, prilično, ko žena guma. Vjeruješ li u horoskop? Pa, zavisi kakav je dnevni horoskop. Neostvarena želja mi je igrat mušku ulogu. Tri riječi koje opisuju život glumice. Izazov, otkrivanje i zabava. Ljeto ili zima? Ljeto. Lagano. Tvoja ljetna beauty tajna. Maslinovo ulje. Bez kojeg jela ne bi mogla živjeti. Crnog rižota.